Dopustite mi da vas na početku današnje naše tiskovne konferencije pozdravim i da vam zahvalim na vašem dolasku kako bismo prenijeli hrvatskoj, ali i svjetskoj javnosti, u ovom slučaju mislim prvenstveno na europsku javnost, jer smo članica Europske unije i vjerujem da sve ono nešto što dolazi iz Republike Hrvatske, da su itekako zainteresirani i u Europskoj uniji, Europskoj komisiji, svim onim institucijama u konačnici. Danas na tiskovnoj ćemo se vratiti povodom najavljenih koncerata gospođe Aleksandre Prijović u oči obilježavanja Dana sjećanja na žrtve iz Domovinskog rata i Dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje. Ništa ne bi bilo čudno da se koncerti održavaju i održavat će se. Međutim, sam termin održavanja koncerata je u svakom slučaju ne samo sporan, nego rekao bih indikativan u smislu da izaziva brojne reakcije kako kod hrvatskih branitelja, tako i kod hrvatske javnosti, odnosno hrvatskog naroda. Bilo bi dobro da je i organizator i sama tvrtka koja stoji iza organizacije, a u konačnici institucije poput javnih sportskih objekata grada Splita, koje izdavaju dozvole i suglasnosti za održavanje koncerta, da su promisli i donijeli odluku da se koncert održi u nekakvom drugom terminu, a ne u oči, kako smo rekli, Dana sjećanja. Ono što ću vam odmah naglasiti, mi ne tražimo zabranu koncerta, odnosno u ovom slučaju koncerata, jer su najavljena dva koncerta. I to ćemo ponavljati zbog jučerašnjih informacija u medijima. Ne tražimo zabranu, ali tražimo promišljenost kod svih onih koji sudjeluju u organizaciji, u izdavanju dozvola i održavanju koncerta. Da dobro promisle na koji način će u buduće valorizirati žrtvu hrvatskih branitelja, žrtvu hrvatskog naroda tijekom Domovinskog rata i da ne dolijevaju ulje na vatru, odnosno da ne stavljaju sol na ranu hrvatskim braniteljima, obiteljima poginulih hrvatskih branitelja, nadasve obiteljima nestalih, a u konačnici cijelom hrvatskom narodu. U godini u kojoj obilježavamo 500. godišnjicu smrti oca hrvatske književnosti Marka Marulića, svjedočimo opetovanom pokušaju kulturnog uzdizanja građana Splita i okolice nametanjem glazbeno-kulturnog sadržaja susjedne Republike Srbije. Pametnom dosta. Republika Srbija ovim sustavno provodi svoj dugoročni i detaljno razrađeni plan srpskoga svijeta. Između ostalog prisvajanjem kulturnih veličina, kao što su između ostalog Gundulić i Marulić, čemu smo svjedočili u proteklom vremenu. A sukladno usvojenim načelima memoranduma sam, vođeni načelom ono što je izgubljeno u ratu, vratiti u miru drugim načinima i sredstvima. I to se pokušava provesti na teritoriju Republike Hrvatske i zato smo mi hrvatski branitelji, ali naglašavam i hrvatski narod, spremni uvijek odgovoriti i usmjeriti hrvatsku politiku, a nadasve u smislu nacionalne sigurnosti da se povede računa i pripazi na sve one nacionalno bitne stvari koje su bitne hrvatskom narodu, da ne bi nam se ponovila prošlost, da ne bi, ne daj Bože, se ponovio Domovinski rat, a nada sve stradalo. Slijedom navedenog, ne iznenađuje nas manipulacija, laganje i namjera odabira datuma održavanja.
koncerata uoči dana sjećanja na žrtve Domovinskog rata i dana sjećanja na žrtvu Vukovara i Škabrnje, kao što smo već i rekli, pa sad opet i ponavljamo još jednom. Koordinacija udruga grada Splita i Splitsko-dalmatinske županije i udruga veterana 4. gardijske brigade mišljenja je da se radi o još jednoj provokaciji u nizu kao krajnje neljudskom činu omalovažavanja žrtava iz Domovinskog rata i njihovih obitelji, te digniteta Domovinskog rata i svih ostalih vrijednosti proisteklih iz Domovinskog rata. Koordinacija ovim izazova žaljenje, nepozivanja i nepriznavanja navedenih činjenica od strane samog organizatora, ali i kao što smo rekli, i oni koji, svih oni koji su uključeni u izdavanje dozvola, da bi se koncerti mogli održati. Kao i zanemarivanja drugih sudionika u organizaciji ustupanja prostora za održavanje koncerta. I još jednom ćemo na kraju radi javnosti ponoviti. Ovim koordinacijama nema namjeru tražiti zabranu održavanja koncerta. Ni u jednom trenutku nismo imali, niti ćemo imati namjeru tražiti zabranu održavanja koncerta, ali apeliramo da se uvaže naš osjećaj, pa i osjećaj hrvatskog naroda, kad se bira termin održavanja koncerta. Toliko. Evo, ja bih sad još dao riječ, ovdje je s nama gospodin Vlapenda, predsjednik udruge veterana 4. gardijske brigade.